Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo se malo dotaći suovisnosti, odnosno što nije zgoreg imati na umu ako govorimo o suovisnosti. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam na svim komentarima, hvala vam znači što podržavate moj kanal, a ako želite raditi sa mnom svakako mi pošaljite mail. Znači, suovisnost se naravno proteže, znači kroz ovaj naš rad i kroz ovo naše druženje. Već sam ja govorila o suovisnosti i ono što je ključno možda za razumjeti jest da ako se ne možete riješiti bilo narcisa, bilo osobe iz klaster B-a, u biti problem je suovisnost. Jel? Tako da na neki način onog trenutka kada riješite suovisnost, jel, od koje patite, posljedica toga je, jel, rješavanje odnosa sa svim tim toksičnim ljudima. Suovisnost u biti možemo, znači ono, pričali smo već o tome, znači da se ne ponavljam, međutim ja kad razmišljam, suovisnost bi se najjednostavnije mogla definirati kao odsustvo neovisnosti. Znači, osoba koja je suovisna, ona nije neovisna. To su vam, znači, ako ste suovisni, znači vi ne znate funkcionirati bez te neke druge osobe, bez drugih osoba i zapravo ne možete zamisliti, jel, kako bi život izgledao bez tih nekih drugih osoba i na neki način ste podređeni, jel, tim drugim osobama. Upravo zbog tog odsustva neovisnosti je teško nadići i prevazići suovisnost. Međutim, to ne znači da je nemoguće. Znači, ono, sve je stvar, sve, ajmo reći, stvar prije svega odluke, priznanja odluke, a onda i rada. Znači, počnete se ponašati drukčije. Ono što je bitno, međutim, da se razumijemo, znači, suovisnici, znači, nisu samo suovisnici suovisni, znači, ako su suovisni pa empati, da se mi razumijemo, narcisi su isto suovisni, međutim, oni to nikada neće priznati. Znači, narcis, čak upravo zato što neće to ni priznati, narcisi su i ireverzibilni. Narcisi nikad ne riješe svoju suovisnost zato što oni odbijaju priznati da problem uopće postoji. Međutim, ako znate narcise, nažalost, znate kako oni uopće ne uspijevaju i ne umiju i ne mogu biti sami. Oni baš ovise o tim nekim vanjskim poticajima. Ono što je bitno znati, međutim, i ne gubiti iz vida. Suovisnost je uvijek rezultat određene traume. Znači, i uvijek mi tu, znači, da se ne ponavljam, znači uvijek mi tu dođemo na djetinjstvo, na poremećene odnose. Znači, u djetinjstvu, toksične obitelji, kada nas se na neki način isprogramira da budemo podređeni drugim osobama. Suovisnost, znači osnov suovisnosti je isto u biti sram. I suovisnici na neki način se srame tog načina na koji se ponašaju jer uviđaju. Znači, suovisnik kao odrasla osoba itekako uviđa koliko je to pogrešno. Međutim, ne umije funkcionirati drukčije. Suovisnost je vid ovisnosti, a ono što se o čemu se rijetko govori jest da ovisnosti su, znači sve ovisnosti su toliko čvrste i snažne i teško ih je nadići zato što su ovisnosti direktno korelirane sa strahom. Znači, svaki ovisnik kada analizira svoju ovisnost u biti
nađe strah kao korijen, jer ovisnik se ne može osloboditi ovisnosti zato što se boji kako će život izgledati, jel, bez te supstance ili tog modela ponašanja i slično. Znači, to je u biti korijen ovisnosti. U tom kontekstu suovisnik isto se boji kako će izgledati život kada se ja više ne budem posvećivao drugim ljudima, odnosno kad ja ne budem pretpostavljao druge ljude sebi. I kao rezultat tog straha, znači, ponavlja se, znači, taj ciklus u naravi nezdravog ponašanja. Suovisnost, znači, je upravo taj nezdravi fokus na druge ljude. Pazite, svi smo mi dio društva, uže gledano mi smo dio zajednice i nama su potrebni drugi ljudi. Čovjek je društveno biće. Međutim, kad taj fokus postane pretjeran, mi tu govorimo o suovisnosti. Zato su suovisnici uvijek ljudi koji će, znači, ako su empatični, to su uvijek ljudi koji će pretpostaviti druge sebi, koji će pretpostaviti tuđe potrebe svojim potrebama, uvijek će na neki način biti uskraćeni, uvijek će nekako sebe stavljati zadnje, na uštrb drugih, i uvijek će zanemarivati svoje potrebe. Znači, suovisnici će se zatvoriti u sebe. Suovisnici neće podijeliti svoje osjećaje, neće reći šta osjećaju i neće reći što im je potrebno. Znači, njihove potrebe su sekundarne, čak tercijarne. Ovo je rezultat na neki način zapostavljanja u djetinjstvu, zapostavljanja od strane primarne familije, kada se dijete uvjeri nisi ti bitan, ne znam, šta ti znaš, ne znaš ti ništa, ma nije ti hladno. Mislim, pazite, to mogu biti suptilne naoko sitnice, ali nisu sitnice. Znači, recimo, znate one situacije kada dijete kaže, ne znam, toplo mi je po ljeti, i onda mu roditelji kažu, ma nije ti toplo, a dijete ono jadno sva se užgalo, jel? A u biti roditelji iz svoje ljenosti, umjesto da nešto učine vizavi toga što im dijete govori, roditelji iz svoje ljenosti uvjeravaju dijete da ne osjeća to što osjeća. I sad, ja ne kažem, niko od nas nije savršen. I hvala Bogu, nisu ni roditelji savršeni i svi mi napravimo greške. Međutim, problem se javi kada pogrešno postupanje postane model ponašanja, znači postane norma. Jer pazite, djeca su, hvala Bogu, otporna. Djeca su snažnija nego što mi mislimo. Međutim, kada se roditelj konstantno ponaša toksično, naravno da to ostavi traga, znači, na emotivnom razvoju djece. Nadalje, suovisnici su jako senzibilni. U pravilu su to iznimno hipersenzibilni ljudi i zapravo su jako osjetljivi na kritiku. Znači, suovisniku kritika nekako kao da znači ti ništa ne valjaš i niko te ne voli. A u biti kritika nije nužno loša stvar. Znači, suovisnici su ljudi koji se trebaju naučiti, jel, na kritiku. Oni su osjetljivi na kritiku zato što u djetinjstvu nisu dobivali ništa drugo nego kritiku. Jel? Tako da tu je problem. Znači, uvijek je problem kada dođe do ekstrema. Ovo su ljudi koji su u djetinjstvu doživjeli takve ekstreme da im je tolerancija nula. Znači, oni su preosjetljivi na kritiku i uvijek će preuzeti odgovornost za sve. Znači, nekako se osjećaju kao da je sve njihova odgovornost. Ako se dogodila neka greška, osjećaju kao da su da je greška njihova ili da su oni doprinijeli toj greški. Znači, uvijek se
uvijek nekako kao da nose teret svijeta na svojim leđima i zapravo oni uvijek imaju osjećaj kao da se sve lomi na njima. Dijelom i zbog njihovog činjenja jer stalno preuzimaju odgovornost. Izlazi suovisnosti je u biti reći ne. U biti reći nije moja odgovornost. U biti reći je pogriješila sam i šta sad? Razumijete? Izlazi suovisnosti je okretanje prema sebi. Zašto se suovisnici ovoga boje? Zato što svi oko njih, i tu je zapravo trik, tu je catch-22, svi oko njih su naučeni na to njihovo ponašanje. Svi oko njih su naučeni da će ti ljudi uvijek biti tu za sve, da će uvijek preuzeti odgovornost, da će ti ljudi uvijek se fokusirati na druge. I onog trenutka kada suovisnik jednostavno kažemo pustite me na miru, ja sam bitna, ljudi oko njih će se naljutiti i itekako će otvoriti to pitanje. Tako da, tu je problem. Onog trenutka kad krenete izlaziti iz suovisnosti, jako se filtrira krug ljudi oko vas. Međutim, nemojte da vas to spriječi. Volite sebe. Jer kada toksični ljudi izađu iz vašeg života, vi pravite mjesto za zdrave ljude i za zdrave odnose. Jedan ljepši i bolji život. A to je ono što vam ja želim. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame. Hvala vam na svim komentarima. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!